Molitva za nerođene ispred Opće bolnice Zadar počela je prvog dana korizme u sklopu korizmene kampanje inicijative 40 dana za život. Molitelje je blagoslovio duhovnik don Tomislav Končurat. Život je uvijek iznad svega i mi smo tu jedino da to posvješćujemo i da podržavamo, da smo na pomoći svim onima koji možda drugčije razmišljaju, da im pokažemo da ih ljubimo i da smo im spremni pomoći. Svake godine sam vrlo rado tu i od srca molim. Upravo to mjesto gdje trudnice dolaze na preglede da vide je li sve u redu sa njihovim ponekad željno očekivanim čedom, da budemo i njima potpora, da budemo njima isto znak da nisu same i da znaju da se iza njih moli. Zadar je jedan od 37 gradova u Hrvatskoj gdje će se svaki dan moliti do 10. travnja za nerođene. U svijetu je dosad kao plod ove kampanje spašeno više od 20.000 života djece od smrti pobačajem, za koje se zna, a u Hrvatskoj 71 dijete. Zatvoreno je i 114 klinika koje su radile pobačaje. Meni djeca puno znače. Ja djecu jako volim i veselim se svaki puta kada vidim i trudnice i majke sa kolicima. Žao mi je i molim se uvijek dragom Bogu za sve one koji dolaze u kušnju i napast da ne dopuste da se dijete rodi. Ja po 3-4 ure budem. Meni je ovo lipo. Ja se dopustim i molim za ono ko ne mora doći tu. To znači dobro djelo činit. A majkama koje bi tile rodita ne mogu, trebaju imati potporu, trebaju pitati pomoć. Ne na jednom mjestu, nego na više mjesta. Svi će im pomoć. Prva ja imam stan mani, ali opet bi pomogla bih ja koliko mogu i dok budem živa pomagat ću. I dolazit ću ovdje na molitvu. Pod geslom kampanje "U predvečerje svoga života bit ćeš pitan o ljubavi" svetog Ivana od Križa, molitelji majkama poručuju. Neka ne očajavaju, neka se ne boje, neka znaju da postoje ljudi koji ne samo mole, postoje ustanove koje su spremne pomoći im, samo trebaju pomoć, trebaju i nadahnuće da znaju kome će se obratiti i da s pouzdanjem zadrže svoje dijete i da vjeruju, iako možda nije uvijek jednostavno vjerovati kad je čovjek u krizi, ali da vjeruju, da znaju da ima puno ljudi koji za njih mole, u njihovo ime mole i za njih vjeruju.